Poštovani gledatelji, dobro vam večer i pratite još jedan Zoom Zagreb. U ovom trenutku zakon o rodiljnim i roditeljskim potporama usklađuje se s direktivom u kojoj se usklađuje obiteljski i poslovni život, pa zakon ide u cjelovitu izmjenu. Očekuje se novi izmijenjeni zakon da će stupiti na snagu 1. siječnja iduće godine, pa bi se tako između ostalih izmjena novčane naknade za dopust za njegu djeteta s težim smetnjama u razvoju mogle sa sadašnjih 2380 kuna i 20 lipa povećati na 4000 kuna. S druge strane, ti isti roditelji svakodnevno se susreću s brojnim izazovima, s birokracijom, tromosti i inertnosti našega sustava. A kvaliteta života njihove djece ovisi isključivo o njihovoj posvećenosti, a ne o brizi koju bi sustav trebao pružati ovim roditeljima. Što možemo očekivati od novog zakona o rodiljnim i roditeljskim naknadama? Na koji način u međuvremenu možemo utjecati na pružanje više pomoći i razumijevanja korisnicima i njihovoj djeci? O svemu navedenom, između ostalog, razgovaram sa svojim gošćama u studiju koje srdačno pozdravljam. Dobro večer. Evo ići ćemo ovako redom. Gospođa Lidija Blažević iz građanske inicijative Djece s poteškoćama u razvoju. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Zatim, gospođa Branka Lozo, članica predsjedništva Domovinskog pokreta grada Zagreba. Dobro večer. Dobro večer. S meni s desne, Martina Vlašić-Iljkić, zastupnica SDP-a u Hrvatskom saboru. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. I gospođa Suzana Rešetar, predsjednica Udruge Sjena. Dobro večer, hvala. Dobro večer. Pozivu. Ja vam se, dame moje, srdačno zahvaljujem što ste došli, ali mislimo da je ova tema i više nego goruća, ne samo danas, ovih dana, već zadnjih 30 godina. Pa evo za početak, obzirom da je u medijima nekako opet krenulo to aktualno pričanje naknadama kako za roditelje sa djecom s poteškoćama, tako općenito i upisi u vrtiće i sve što zapravo ona obuhvaća, očekuje nas i novi zakon, kao što smo već spomenuli. Pa ja bih počela s vama, gospođo Rešetar. Evo, zadnjih nekoliko tjedana, pogotovo zadnjih nekoliko dana, dosta je u fokus javnosti došlo upravo to, odnosno vaši zahtjevi i vaše traženje povećanja naknada sa 2800 kuna na 4000 kuna. Eto, napokon, bih ja rekla, netko je to čuo, možemo to u detalje kasnije kroz emisiju, ali evo čisto da krenemo od činjenice, našli ste se s premijerom. Prvo, kako ste zadovoljni sa sastankom i što ste zapravo rekli premijeru? Da, pa evo, mi smo zapravo pokrenule cijelu tu priču, građanska inicijativa Djece s teškoćama sa Udrugom Palčići i Udruga Sjena se tu pridružila kao podrška rješavanju, odnosno nekako nalaženju izlaza iz ove dramatične situacije u kojoj se našlo 5094 roditelja koji žive od naknade 2328 kuna. I koja se nije mijenjala od 2017. godine i tada se promijenila za 7,7% proračunske osnovice. Ono što smo mi jučer s premijerom dogovorili, odnosno on je obećao i mi ga doista držimo za riječ da će se to i ostvariti, je osim povećanja tih naknada, odnosno te naknade za koju mi tražimo da se poveća na 4000 kuna, automatski bi se trebala povećavati i osnovica koja se nije mijenjala 10 godina i već 10 godina iznosi 3326 kuna i nju su vezane i neka druga prava. Smo dogovorili također i druge zahtjeve i samim time, tim zahtjevima bi se trebao mijenjati i zakon o rodiljnim i roditeljskim potporama. Dobili smo njegovu konkretnu rečenicu, obećanje da će to biti do kraja godine riješeno i evo mi smo tu otvorene ne previše za dijalog jer nećemo sigurno puno sad diskutirati nešto što bi se trebalo, kako bi se trebalo. Mislimo da su to stvari zbilja jasne, mi roditelji na to godinama upozoravamo, tako da nisu to stvari koje su se jučer dogodile. Ali evo, do kraja godine to bi se pitanje trebalo riješiti i taj zakon bi trebao stupiti na snagu iduće godine, početkom godine. To ste dobro rekli. Vrijeme će pokazati, ali obzirom da krećemo od činjenice da ste vi ti koji nekoliko roditelja koji ste se organizirali odlučili pokrenuti tu inicijativu, malo je reći da je neozbiljan pristup. Pričamo o problemu koji traje već 30 i nešto godina, otkako postojimo kao država i da se nekako cijela ta priča uvijek stavlja u drugi plan. E sad, da nije bilo vas roditelja,
jasno, svaki roditelj želi najbolje za svoje dijete i dovoljno hrabrosti za to zapravo pokrenuti. Bi li se išta promijenilo? Gospođa Lidija, dosta je zanimljivo i vi ste majka šestero djece, od toga dvoje djece sa Downovim sindromom. Sa autizmom. Kako ste vi se ovo doživjeli? Dakle, vi ste, doduše, moram priznati, vrlo smireni, vrlo ste staloženi, očito da imate jasan cilj, ali sad je vrijeme reći dosta. Koliko ste vi očekivali i više? Mislim, sve je ovo divno krasno. Vi ste se sad našli sa premijerom, čuli ste razno razne obećanja, sad se to nešto pokreće. Kakav je vaš doživljaj svega toga? Kako ste se vi osjećali, evo, konkretno prošlog tjedna kad ste čuli u medijima da je premijer najavio da će se vidjeti s vama, a vi zapravo nemate pojma? Odnosno, vas se nije kontaktiralo do ponedjeljka do 9 ujutro. Pogotovo zbog činjenice što jeste roditelj djeteta sa poteškoćama. Meni je bilo najbitnije da se ovo pitanje pomakne s mrtve točke. Znači, vezano baš za djecu sa teškoćama u razvoju. Mislim da niko dok se ne nađe u tim cipelama ni ne pokrene takvo pitanje i kako ti ljudi žive u stvari. I nekako su uvijek u drugom planu i ta djeca i ti roditelji. I ovo dokud smo i sad stigli je isto veliki pomak. U tako kratkom vremenu, mislim, jesmo uporni, mislim, ja sam grozno uporna inače i jesam smirena, ne bi imala šestero djece da nisam. Baš zato kažem. Ali da, ja imam jasan cilj i inače u životu, pa tako sad i s tim i nema prezanja, ono, ni pred čim. Pogotovo kad su u pitanju djeca i prava te djece, prava tih roditelja, jer mislim da se ovo predugo trpa pod tepih i pravi se kao da problem ne postoji. I to ste dobro rekli, da nije nas par poteglo to pitanje, to bi dalje bilo ispod tepiha. I ti ljudi ne postoje, ta djeca ne postoje za sustav. Da, nažalost, evo, ja se iskreno nadam da će se ovime, a i ovim pristupom i istupima u medijima neke stvari malo pokrenuti. Idemo se malo sad fokusirati na taj zakonski okvir i vašu ulogu u Hrvatskom saboru i na način na koji vi možete pomoći i na stvari na koje ste vi ukazivali. Ovo je nešto što očekujemo otvorenih širokih ruku. Međutim, to nije samo pitanje naknada. Dakle, kad pričamo o cijelom zakonu o rodiljnim i roditeljskim potporama i zdrave i djece sa poteškoćama, najveći problem po meni, a složit ćete se, što se djeca sa posebnim potrebama i poteškoćama, odnosno zakon nekako stavlja to sve pod isti nazivnik. Kako će onda sad ovaj zakon, izmijenjeni novi zakon, poboljšati tu situaciju? Pa evo, ono što svakako u našem općenito kad vlada donosi zakonodavne propise, što je problem, što međuresorno se ne surađuje sa više sustava koje su zadužene zapravo za problematiku djece sa poteškoćama, ako sad govorimo o ovoj problematici. Znači, tu je ministarstvo nadležno za sustav socijalne skrbi, tu je ministarstvo zdravstva koje zapravo obrazovanja. Da, administrira zapravo porodiljne naknade, odnosno rodiljne i roditeljske naknade. Tu je Ured za demografiju, tu je Zavod za vještačenje koji je jedinstveno tijelo izdvojeno opet iz svega ovoga. Tako da ono što smo mi zaključili i ono što stalno ukazujemo je da ne možemo o jednoj populaciji, o jednoj kategoriji razgovarati segmentno, nego to zaista treba biti povezano i međuresorna suradnja tu treba biti puno bolja nego što je. To smo ukazivali i na odboru što smo se prije dva tjedna našli. I jednostavno tu je početak i kraj da međuresorno trebamo interdisciplinarno sagledati svu problematiku vezano za djecu sa poteškoćama, jer evo, ovo će se opet nekako uklopiti u općenito demografski problem, općenito kroz demografske mjere, općenito kroz roditeljske naknade, poslovanje, odnosno nadležnosti Ureda za demografiju, ali ono što sigurno intencija je
svakako i majki i nas koji ćemo podržati da se sustav pokrene što se tiče skrbi za djecu pa sa poteškoćama, je svakako da trebamo ukazivati da nije stvar samo ovog zakona koji se planira i koji ćemo imati preko ljeta vjerojatno u javnom savjetovanju, pa na jesen prvo čitanje, drugo čitanje, ako je premijer obećao da će to biti od 1.1.2023. godine, ali ono svakako što je problem je općenita skrb za djecu sa poteškoćama, jer tu je sustav socijalne skrbi i reforma koja je donesena u veljači ove godine, koja nije napravila ništa povodom skrbi i pružanje usluga za djecu sa poteškoćama. Ako tu mogu dodati, tu je rana intervencija, odnosno sada se to zove po novom zakonu rana razvojna podrška, koja je zapravo pravo, odnosno usluga prepisana doslovce iz prošlog zakona, a obećano je i zalagano je od strane ministarstva i povodom svih onih problema što su se događali u sustavu socijalne skrbi, da će to biti nešto što će riješiti brojna pitanja, pa i pitanja djece s poteškoćama. Svi ćemo se složiti da rana intervencija u Hrvatskoj ne postoji, da ona je posebno problematična što se tiče pružanja usluga logopeda i svih drugih stručnjaka koji trebaju u najranijoj dobi podržati i sve one zapravo pomoći tom djetetu da razvije sve ono što može razviti za svoj puni razvoj i rast. I to su problemi koje treba stvarno onako ukazivati i tražiti rješenja već ne samo s ovim zakonom, nego i tražit ćemo izmjenu i novog zakona o socijalnoj skrbi. I zapravo tu su, kako ste i uvodno napomenuli, uvijek nekako jedna kategorija, ako govorimo sada o djeci sa poteškoćama, je ostala zaboravljena pri zadnjim izmjenama ovog zakona o rodiljnim i roditeljskim potporama. Tako je sad u zakonu o socijalnoj skrbi ostala osim pružanja, kod pružanja usluga i kod pružanja prava, odnosno naknada iz sustava socijalne skrbi, gdje su doplaci za pomoć u njegu koje primaju i djeca sa poteškoćama, to su djeca koja su oštećenja drugog i trećeg stupnja, zdravlja. Oni su ostali zaboravljeni, oni ništa nisu dobili povećanje u ovoj reformi iz sustava socijalne skrbi. Pa ja nekako imam osjećaj da doista ste mađioničari, roditelji. Danas općenito živimo u teškim vremenima i inflacija i susjetni geopolitički nemiri. Svašta nešto nam se dogodilo, pandemija. Pa to bi barem trebalo onda i pratiti donekle određene rast cijena i energenata i svega ostalo, kao što je to u nekakvim drugim industrijama za kojih se već pobrinulo. Ali, gospođo Lozo, kad pričamo o Zagrebu konkretno, Zagreb ima jasno svojih problema, dugovječnih problema, to su i upisi u vrtiće i slično, ali kad uspoređujemo nekako određena prava roditelja koje dobivaju kroz zakon o rodiljnim naknadama, Hrvatska se pa čak i u boljoj situaciji od nekih zemalja, ali u nekima nije. Krenuvši od trajanja, od naknada i sličnih stvari, a evo, očinski dopust sada će se uključiti. Kakav je vaš stav o tome? Što vi zapravo sad očekujete od ovih izmjena? Domovinski pokret, u čije ime ja ovdje danas govorim, u svakom slučaju podržava sve mjere koje doprinose boljitku standarda mladih obitelji, to jest obitelji sa koji imaju djecu i više djece pogotovo. Što se tiče novog zakona koji tek je u javnoj raspravi, moramo reći da se on donosi zbog toga što Hrvatska se mora uskladiti sa direktivom Europske unije. Tako je. I jedna je od zadnjih, ako ne i zadnja zemlja, koja radi to usklađenje. Dapače, koliko je meni poznato, rok za početak provođenja te mjere, krajnji rok, je bio početkom kolovoza ove godine. Dakle, ako će on stupiti na snagu tek početkom siječnja iduće godine, on već kasni. Ali on je na državnoj razini i s obzirom da donosi brojnim kategorijama roditelja povećanje naknada, mi ga u svakom slučaju
pozdravljamo i podržavamo, dakle, bez obzira što moramo reći da on u biti zakasnio. Uh-huh. A što se tiče grada Zagreba, on ima svoje posebne probleme i mislim da se u suštini radi o načelnom opredjeljenju. Je li novo vodstvo grada Zagreba, ako je novo nakon već više od godinu dana, opredjeljeno za demografske mjere ili protiv njih? Nama se čini da sve što provodi aktuelna vlast u gradu Zagrebu ne ide u prilog mladim obiteljima, dapače, stavlja ih u vrlo, vrlo tešku situaciju, pogotovo uspoređujući prava ili neke benefite koje su te obitelji imali do sada. Mi smo smatrali da grad Zagreb sa prirezom kakav plaćamo može biti u biti jedna svjetla točka i putokaz za nacionalne mjere za očuvanje i demografski napredak Hrvatske. A sada se pokazalo da su te mjere u biti jedan potpuni debakl i da nije primjereno u ime viših ciljeva, ako su uštede u gradskom proračunu za ikoga viši cilj, kao što nam se tvrdi, donositi mjere jednoznačno. Dakle, mjere, ako su u cilju određenog plana, trebaju se provoditi po različitim segmentima koji upotpunjuju cjelovitu sliku. Vi ne možete jednostavno ukinuti mjeru roditelj-odgojitelj i prepustiti roditeljima da se snađu sa upisom djece u vrtić ili u jaslice, što je sada goruća tema u gradu Zagrebu, a već sada nema mjesta za svu djecu koja su živjela u obiteljima izvan mjere roditelj-odgojitelj. Dobro, to su sad neki dodatni, tu bi čak mogli još dodatnu emisiju o tome napraviti. Mi ćemo se fokusirati na našu temu, jer realno tim obiteljima je netko nešto dao, ponudio, koje su oni objeručke prihvatili i sad je to oduzeto. To je sad jedna diskusija koja će trajati još neko vrijeme dok se ne dobije pravomoćna odluka koja se zapravo čeka, a svi znamo da vrtići ne niču preko noći, ali to kažem, to je već 10-20 godina zagrebački problem. Ali ajmo se mi fokusirati na ono s čim se bore i na koji način žive roditelji sa djecom s poteškoćama. Ja ću sad evo postaviti čisto pitanje. Kako živjeti sa 2380 kuna sa djetetom koje ima posebne potrebe ili invaliditet, imati možda tu sreću da i radite ili da imate određenu pomoć, kako uspijete? Kako je to uopće održivo? Mi ne pričamo o bolest, nema vremenski rok. Dakle, vi imate primanje naknade do 8. godine djetetovog života. Autizam ne prestaje nakon 8. godine djetetovog života. Kako se vi snalazite u svemu tome? Ovo je sad jedan početak borbe. Vas čeka još jako puno toga, ali i naknade su samo jedan dio. Spomenula je i gospođa i zdravstveni dio, i socijalni dio, i obrazovni dio. Dakle, to se sve mora nekako sistemski združeno posložiti. Koliko sam shvatila, obećano vam je i da će se dogoditi nekakvo povjerenstvo koje će ogrupiti sve te segmente, pa je to kao nekakav korak naprijed. Ali evo, kako ste vi objasnili, kako objašnjavate tim ljudima kako vi sa djetetom s posebnim potrebama živite sa 2380 kuna? I kakva je reakcija? Da, pa evo, moram priznati da iako sam ja majka jednog djeteta s višestrukim teškoćama u razvoju, naime, moj dječak ima autizam i ima intelektualne teškoće. Evo, Lidija ima 4 zdravih i 2 djece s teškoćama. Ja moram reći kao majka da bi nama svima dodijelila ordene hrabrosti, ono koje bi nam trebala dodijeliti Republika Hrvatska, jer ne samo da podižemo tu djecu i da smo im roditelji, mi radimo posao koji treba raditi sustav socijalne skrbi, odnosno država koja se raznim konvencijama i poveljama, ali i vlastitim ustavom koji ne možemo zaboraviti kao najveći pravni akt ove države, obvezala da će
će štititi kako obitelj, tako materinstvo, pa onda i najnemoćnije skupine, od kojih su sigurno jedna od njih je sigurno skupina djece s teškoćama u razvoju, osoba s invaliditetom. U ovom trenu Republika Hrvatska, ja to mogu slobodno reći kao majka, kao predsjednica Udruge Sjena, da svaki dan doživimo da se eklatantno krše prava, ali to su zbilja osnovna ljudska prava naše djece, na primjer, i da ih se diskriminira. Pa evo primjer, gospođa je istaknula upisi u vrtiće. Znači mi ne možemo dočekat upis u vrtić. Nama je to ostane nekad sve na onoj pustoj želji. Ja sam danas dobila poziv jedne majke koja ne živi u Zagrebu, živi u manjem gradu, pa nekako dobiješ dojam Zagreb je prenapučen, previše djece, malo vrtića i takve stvari. Ona živi u malom gradu Sisačko-moslavačkoj županiji i dobila sam poziv šta da ona radi. Ona svoje dijete od 4,5 godine koje ima Downov sindrom ne može upisati u vrtić zato što je dobila pitanje od ravnateljice, koristi dopust za njegu djeteta o kojem mi danas pričamo. Dobila je pitanje od ravnateljice, jel to tebi baš sila upisa dijete u vrtić. Znači, to je jedan ono klasičan primjer gdje se diskriminira dijete sa Downovim sindromom i gdje se jasno govori roditelju poruka, tvoje dijete ima teškoće u razvoju, ti si na nekakvom tom dopustu, doma si, brini se o njemu, imamo još hrpu djece, zdrave djece, koja bi trebala i morala biti upisana u vrtić. Mislim da je to pitanje društva, ne čak više, sad ću preći, s politika, znači pitanje društva, kakvi smo mi to ljudi kao društvo, ako mi gledamo najnemoćnije populacije, sad bili stari, bili siromašni, bili ova populacija o kojoj danas pričamo, kao nekakav višak, kao je li to tebi potrebno da ti baš upišeš to dijete u vrtić? Da, potrebno mi je, jer to je pravo mog djeteta kao i svakog drugog djeteta koje se te godine, odnosno ove godine, upisuje u taj vrtić. I mislim da bi zbilja kao društvo trebali poraditi na razmišljanju i osvještavanju počevši od sebe samih. Da, to je teško i zaslušati, iskreno. Ja sam majka djeteta i mogu samo, ne mogu ni zamisliti kroz što prolazite, ali evo, ja vam čestitam na toj hrabrosti, jer sami ste rekli doista zaslužujete, pa ne čak medalju, već spomenike. Da, to su svakodnevne borbe. Mislim, ja bih mogla sad vama bi trebala 5 emisija da ja vama ispričam na što mi svakodnevno doživimo. Izbilja i mi kao Udruga Sjena i isprofilirali smo se u takvu udrugu da jednostavno manje radiš na tome da ideš ka nekakvom povlačenju sredstava iz Europske unije, jer jednostavno ne stigneš, jer imaš hrpu problema koji te roditelji svakodnevno zovu i ti ljudima tim trebaš pomoć. Mi pričamo o egzistencijalnim problemima, o problemima koji ne mogu čekat sutra. Neki ne mogu čekat ni kraj godine. Ovo o čemu pričamo, naknada od 2328 kuna. Ako se i riješi, ja opet stavljam naglasak ako, jer uvijek valja biti oprezan sa političkim obećanjima, nekim roditeljima tih 6 mjeseci je ko 6 stoljeća. Mi moramo, ne smijemo zaboraviti da smo u vremenu kada nam se najavljuje inflacija od 9%, kada je litra ulja 17 kuna, a 10 jaja počinje koštati po 19 kuna. Cijena logopeda je porasla, cijena edukacijskog rehabilitatora je porasla, radnog terapeuta, psihologa. Mi roditelji sve to financiramo iz vlastitog budžeta. Zašto? Zato što Republika Hrvatska, i ovo što je gospođa saborska zastupnica rekla, i izmjenom Zakona o socijalnoj skrbi opet nije napravila ono što je krucijalni problem, a to su međuresorna suradnja i osiguravanje socijalnih usluga i podrške na nivou države. Evo, što vam dodam? Da pače. Znači, roditelji koji su na tom dopustu, a imaju recimo djecu oboljelu od nekakvih internističkih bolesti tipa dijabetes tipa 1, refluksa vezikuretralnih i takvih stvari, oni kupuju medicinsku opremu. Meni je to grozno. Oni to dokupuju. Poražavajuće. Da, to mislim, jer ili je HZZO ima listu čekanja, pa vi ne znam, čekate da dijete dobije inzulinsku pumpu. Vi hoćete tom djetetu nekakvi kvalitetniji život. Koliko košta inzulinska pumpa? Inzulinska pumpa vam je 30.000 kuna. Imamo mamu koja ju je sama kupila.
senzore za učitavanje šećera kupuju sami jer preko HZZO-a ne dobiju dovoljno. Katetere za kateteriziranje mjehura dokupuju isto jer ne dobiju dovoljno, dobije točno 5 na dan. Ako treba više put kateterizirati dijete, to ide iz vašeg džepa. 30 katetera, 300 kuna. Od 2300 kuna, mislim, to je sramota. A pogotovo jer je riječ o djetetu. Za dijete bi trebalo kao zdravstvo biti besplatno. Kao. Da, kako možemo mi zapravo još pomoći, gospođo Lozo, u tom međuvremenu što sam ispomenula na početku, čekajući Godoa, kako bi rekli, jer vrijeme je, to traje, a djeca nemaju vremena. Na koji način mi možemo sada kao društvo, iako kaskamo jako dugo, zajedno i sa politikom i sa medijima, ali pojedinačno napraviti pomoć i konkretizirati te stvari? Mislim da ovaj put kojim ste vi danas ovom emisijom krenuli i nadam se i u buduće, jedan dobar put da se u javnosti, da javnost ima priliku čuti za probleme takvih roditelja koji inače žive u sjeni, kao što se vaša udruga i zove, i prepušteni su zaista samima sebi. Ako su zdrave obitelji, da tako kažem, one koje su blagoslovljene zdravom djecom, također prepuštene samima sebi. Kroz male porodiljne naknade ili kroz općenito brigu o obitelji koja je na leđima roditelja. Kad završi školska godina, dijete nakon prvog, drugog ili trećeg razreda je malo. Ako oba dva roditelja rade, tko se pita tko čuva to dijete? Starija braća, djedovi, bake, drugi članovi obitelji ili se plaća neka dadilja? To su problemi koji u hrvatskom javnom životu uopće ne postoje. A kamoli problemi roditelja sa djecom s poteškoćama u razvoju koji počinju kada su ta djeca, ali se nažalost nastavljaju, kao što ste rekli, i nakon što ta djeca odrastu i prestanu biti djeca. Obitelji i sa zdravom i sa djecom koje imaju određene poteškoće u Hrvatskoj su nažalost prepuštene samima sebi i moraju se snalaziti kako znaju i umiju. Tko je boljih materijalnih mogućnosti, taj se lakše snađe, tko nije, taj dodatno trpi, kao da je još jedan put kažnjen za situaciju koju nije sam birao. I mislim da je jedini ispravni put javno osvještavanje o takvim problemima i onda pitanje postavljeno stručnjacima za određene segmente, jer problem je kompleksan i kao takav se onda i treba rješavati iz raznih, kroz razna ministarstva i profesionalne udruge, tražiti zajedničko rješenje. Također, mislim da je jedan od logičnih načina kako se može postupati ili naći najkraći put prema kvalitetnom rješenju jednostavno. Da se, barem u Europskoj uniji, koje je Hrvatska sada članica, pogledaju primjeri onih zemalja koje su slične situacije već riješile na pozitivan i logičan način. Dakle, mi možda možemo samo nekim savjetovanjima ili uputama, ako nam fondovi u Hrvatskoj to dopuštaju, preslikati kvalitetna rješenja. Slažem se, puno je toga, puno je posla i rada. Kad ste već spomenuli Europsku uniju, ajmo se fokusirati na naše okruženje prirodnije, da ne idemo šire. Kako bi usporedili Hrvatsku i nekakve naše, ajmo, bližnje susjede koji su ranije ušli u Savez Europske unije, postavili to nekako brže, bolje, kvalitetnije, ali imam osjećaj da se u Hrvatskoj sve radi nešto sporije i nekvalitetnije za razliku od naših drugih susjeda koji su zapravo imali iste uvjete kao mi. Osim tog dijela što ste spomenuli, gospođo Suzana, samog mentaliteta i društva, to ne možemo mijenjati preko noći, to je i stvar nekakvog tradicionalnog društva. Drugačiji smo mi, drugačiji su Slovenci, drugačiji su Česi, Mađari. Ali konkretno, gdje Hrvatska tu stvarno može učiti i zašto čekamo? Što čekamo?
Pa mislim da svakako ono što griješimo sustavno godinama i kad kreiramo određene politike, uvijek su vladajući orijentirani na sustav, funkcioniranja sustava. Gdje je tu onda pojedinac, gdje su tu individualne potrebe svakog našeg građanina i svake naše obitelji. Mislim da tu griješimo. Mi znamo koji su naši problemi u našoj državi. Mi imamo pravobraniteljicu za djecu, pravobraniteljicu za osobe s invaliditetom, pravobraniteljicu za ravnopravnost spolova. Imamo znači niz aktivnosti koje nam ukazuju koji su zapravo problemi, ali nemamo zapravo odgovor onih resora koji su nadležnosti, u čijoj je to nadležnosti, određeni problem, i mislim da se tu griješi i ako se ogluši o određenu problematiku i sve se to, ajmo reći, skuplja pod jedan tepih, normalno da će jednom svi ti problemi isplivati. Ono što biste ja svakako na vaše, ako mogu prethodno pitanje da pače, uputili, kako mi možemo, kako mi predlažemo da se premosti ovaj dio možda do 1.1.2023. godine, odnosno kako da se pomogne sad građanima i djeci sa poteškoćama u ovom periodu dok se ne poveća naknada. Mi smo svakako predložili znači jedan dodatak koji bi bio na tragu onog što smo predložili kada je vlada to i usvojila, jednokratni dodatak za građane. Mi smo predložili da to bude dodatak za sve čija su primanja manja od 4.000 kuna, gdje bi tu bili i korisnici znači tog dopusta za rodiljnog dopusta i svi koji zapravo građani i radnici, svi koji imaju primanja manja od 4.000 kuna, da im se pomogne. A što se tiče djece sa poteškoćama, predložili smo da se i proširi krug korisnika vezano za energetski dodatak, odnosno za vaučere, za kupnju energenata, da korisnici doplatka za pomoć i njegu također se uključe u taj krug korisnika. Jer ono što smo u Zakonu o socijalnoj skrbi, odnosno novom uredbom, se proširio krug korisnika na, osim zajamčene minimalne naknade i osobne invalidnine, proširio se na nezaposlene hrvatske branitelje koji su korisnici novčane naknade za nezaposlene i proširio se krug na nacionalnu naknadu za starije osobe. I mi smo tu tražili da se proširi. To su vrlo konkretne mjere koje se mogu promjenom uredbe vlade vrlo jednostavno, ne kroz zakonske propise, nego putem znači odluke vlade i u 9. mjesecu i sad već proširiti taj krug korisnika. Znači, ako vlada ima načina i želje kako da pomogne sad u tim obiteljima. Ideja ne nedostaje. Da, ideja ne nedostaje. Znači, to su sve, također smo zatražili da se zajamčena minimalna naknada, znači osnovica i za izračun drugih naknada u sustavu socijalne skrbi, primjerice za osobnu invalidninu i doplatak za pomoć i njegu, usklađuje jednom godišnje, znači da se donosi odluka vlade. Mi smo sad imali, donijela se nova odluka o određivanju osnovice nakon 2014. godine. Znači, nakon 8 godina se donijela nova odluka o osnovici za izračun tih socijalnih naknada, što smatramo nedopustivo. Gdje je tu bila cijelo vrijeme socijalna država svih ovih 8 godina i gdje su se tu pratile potrebe? To je pitanje koje, odnosno odgovor. Kako se usklađuju mirovine, plaće i sve ostalo i ovo. Što bi trebalo biti. Da. Ali to konkretno nije. U logici nekoj, da. Evo, sad kad ste već to spomenuli, nadovezat ću se na ovo što ste rekli, samo poznavanje te tematike. Možda je to ključan problem. Mislim da čak volje i želje ne bi nedostajalo, jer kad radite s ljudima možete doći do nekog određenog cilja. Ali bitno je da imate s druge strane određene sugovornike s kojima vi doista možete o tome razgovarati i ko vam može pomoći. Vi ste imali potpuno apsurdnih situacija gdje se vas pita koji zakon trebam gledati, da, gdje trebam pitati od ljudi koji donose. Da, po klubovima u Saboru onda su nas znali pitati: dajte mi recite u kojem je to zakonu. Mislim, meni je to smiješno. Kod mene neko pita u bolnici, reci mi koju špricu trebam uzeti. Mislim, to je smiješno. A da vam ne govorim, to sam jučer rekla premijeru, znači ja sam na HZZO-u dobila odgovor kad sam rekla, čujte, ja imam dvoje djece s poteškoćama. Službenica mi je rekla,
Pa čujte, u zakonu nije specificirano što je s roditeljima koji imaju više djece s poteškoćama. Kakav je to zakon? Ili zakon mijenjati. Misli da nema takvog baksu za koji može imati dvoje djece i više. Mislim, to je smiješno. I da se možete zapravo i šaliti na taj račun, pa što da, je tragično. Mislim. Ali, ostanete onak. Onak, ne znate uopće koji komentar na to da jeste, date. Jeste barem, evo sad kad ste imali priliku, uvijek valja iskoristiti prilike kad imate... I onda premijer na to veli, pa to je nedopustivo, mislim. Pa to je jasno da je nedopustivo, ne, ali... Da, i onda je sve to veliko čudo sad. Mislim, taj zakon, od kad valjda postoji, taj dio zakona nikad niko nije promijenio, niti je potegnuo uopće pitanje da li je taj dio zakona dobro uređen za tu djecu sa poteškoćama. Da li ti ljudi funkcioniraju nakon te djetetove osme godine? Gdje to dijete završi nakon te osme godine ako ima nekakve trajne potrebe? To upravo to što smo rekli, bolest ne prestaje nakon osme. Kako ti ljudi žive ako jedan od supružnika dobije otkaz, pa ovaj drugi gubi pravo na naknadu? Bolest, to je totalno nebuloza. To je totalna nebuloza. Znači, meni se jučer javi mama, veli, muž je dobio moždani udar, on sad odlazi u mirovinu, ja sam korisnik dopusta. Ja velim, gubite pravo na dopust jer on više nije u radnom odnosu. Pa jel to, pa to graniči s pameću. To je nevjerojatno. Jedno je reći nedopustiva. Čuli smo, evo, čuli ste i vaše prijedloge. Što vi kažete o tome? Imate li još što za dodati? Pretpostavljam da bi bilo jedno 300, 400 ili 500 tih zahtjeva koji bi se mogli dodati, koliko zapravo je zakon. Da, mi smo jučer, evo, i premijeru na par plastičnih ovako primjera Lidija i ja iznijele, jer jedno je kad vi čitate nekakav zakon i čitate zahtjeve i oni se svi čine super, su ovako lijepo su napisani i tako, ali oni u praksi nisu provedivi. To je naš najveći problem. Džaba piše negdje u Zakonu o socijalnoj skrbi da dijete sa teškoćama u razvoju ima pravo na psihosocijalnu podršku, ali kako se sad to po novom zove, ista je stvar. Gdje nema. Kada vi to nemate gdje provest. Znači mi, roditelji djece s teškoćama u razvoju, za našu djecu nemamo gdje dobiti te usluge. Dobite tu odgovor da, zapravo, da ćete za 3 godine doći na red za terapiju. Cijeli taj problem. Mi smo premijeru jučer i na plastičnim tim primjerima, evo ovaj slučaj ove majke je bio jedan od primjera, objasnili kako izgleda život roditelja djece s teškoćama. Ja to mogu javno, slobodno reći, da mi ne živimo, mi preživljavamo. Znači, mi se svako jutro probudimo, imamo hrpetinu problema. Hoćete od vrtića, od vještačenja, od kršenja prava, diskriminacije, upisa u škole, dobivanje pomoćnika u nastavi, dobivanje osobnih asistenata, katastrofa, prilagodba nastavnog plana i programa. Imamo sad i novi problem, to su centri za odgoj i obrazovanje. Čak i tamo sad imamo problem. Dobivanjem socijalnih usluga, pa evo do ovakvih prava. Znači, mi se svako jutro probudimo i uz kavu razmišljamo koga ćemo tužiti. Znači, to je stvarno jedan život koji nije primjeren civiliziranom društvu, odnosno državi koja je članica Europske unije u 21. stoljeću. Mi nemamo nikakav suport. Kako smo mi došli do premijera? Došli smo tako da se, uopće ne znam, evo, on je jučer i pitao kako smo došli uopće do odbora za obitelj. Došli za, smo kako našom snalažljivošću. Znači, mi smo majke djece s teškoćama u razvoju. Kvaliteta života naše djece ovisi o našoj snalažljivosti. Neko će se snaći bolje, neko lošije. Vi ste istaknuli tu materijalnu pozadinu. Nekome će muž, to je na primjer vladajućima jako prirodno, da možda muž više zarađuje, pa onda ćete imati više novaca za platiti terapije. To nije bit. Dijete treba, osim toga, dijete živi, dijete treba hranu, dijete treba odlazak na more, dijete treba odjeću, dijete treba sve druge stvari koje imaju sva druga djeca. Kao svako ljudsko biće, da se razumijemo. Točno, upravo tako. Kad ste već spomenuli to nerazumijevanje, teško je shvatiti. S jedne strane, kažem, dovoljno dugo je bila tišina, da kad dobijete jako puno informacija, svjesni ste koliko zapravo i predrasuda imate prema roditeljima koji imaju takvu djecu i s kakvim se oni problemima susreću. Pa evo, čisto konkretno,
vaša okolina, dakle, ne pričamo sad politici, o zakonima, onom što bi u demokratsko uređenom društvu trebalo biti, ali kako okolina vas doživljava? Imate li vi potporu svoje okoline u tom kontekstu ili je to čisto odmahivanje rukom jer se ljudi možda ni ne žele time baviti, ne žele znati više, pa čak i da možda i pomognu? Obično nailazite na čuđenje. Mm-hmm. Ono, jao, i onda dobijete vi nekakvi onak feedback, pa kako ti, pa kako ovo, ali u stvarnosti ne razumiju ljudi. Da, ne razumiju ljudi. To jednostavno ne nailazite na razumijevanje osim od roditelja koji su u istoj situaciji. Obzirom da kažem imate šestero djece i vaša starija djeca, kako, mislim, ono što je zapravo isto jako bitno i kad pričamo o obrazovanju i kad pričamo o edukaciji, ovo nije samo pričanje kroz medije, ovo je doslovce educiranje male djece od malih nogu. Ja konkretno sam imala, moj sin je sad u školi, ali u vrtiću su imali djecu s posebnim potrebama s kojima su se naučili, drugačiji su potpuno pristupali, nije im bilo jasno u početku što se dešava. Djeca su puno od malih bolje. Nogu treba djeci osvijestiti, mislim, djeca su naša budućnost, sve to možda bi mi trebali više učiti. Djeca bolje odreagiraju na dijete s poteškoćama nego odrasli. Djetetu, mi bi trebali na tome, u tom dijelu obrazovanja, odnosno učenja djece, trebali učiti djecu da se ne boje različitosti. Pa upravo to. Znači, da to nije ništa loše. Mislim, mi smo svi evo ovdje u ovom studiju različiti i karakterno i fizički i nisam ja lošija osoba od vas ili vi od mene. Znači, tu treba učiti da različitost nije nužno loša, odnosno nije uopće loša, ali na onu dozu prihvaćanja. Ok, ti možda drugačije misliš o meni ili ne znam, ili o nekoj stvari od koje mi pričamo. Uh-huh. I to je u redu. Ja to mogu prihvatiti. Odnosno, naći ću nekako kanal da prihvatim tvoje drugačije mišljenje. I mislim da što se tiče ove populacije, djece s teškoćama, evo ja mogu iz vlastitog primjera reći, moj sin sad će 7. razred, ide u redovnu školu, u redovan, znači, razred po primjerenom obliku školovanja, imamo pomoćnika u nastavi, on je fantastično integrirano dijete. Znači, njega je, i to je nama što je djeci i u vrtiću i u školama, djece s teškoćama jako bitno, da se integriraju, znači, u sredinu koja će biti poticajna za njih, gdje nema nekakvog osuđivanja, ti ne znam, imaš autizam ili ti si u kolicima, ti nemaš ruku, ti nemaš nogu, gdje će se gleda takve nedostatke, nego gdje će se to dijete prihvatiti i gdje će biti motivirano da sve svoje pune potencijale i kapacitete može ostvariti. A doista, djeca s teškoćama u razvoju ih imaju. Sad ste potegnuli dosta dobro i vi ste spomenuli edukacija, približavanje općenito tog problema. Trebamo pričati o puno stvari da se razumijemo, ali ovo je predugo. Ovo se predugo čeka. I vi kao pripadnici političkih stranaka ste tu izuzetno ključni. Politika može odraditi onaj posao koji skinuti taj teret sa roditelja. Kako vi mislite, evo konkretno sada imamo zakon koji će biti izmijenjen, kako vi konkretno planirate pomoći u Domovinskom pokretu? Imate li saznanja, ideje, opet kažem, i sa strane edukacije, možda organiziranje nekakvih zajedničkih akcija, osim samo te nekakve, nemojte me krivo shvatiti, pisane podrške. Ovim roditeljima je potrebno puno, puno više. Roditelji koji su u tako nezavidnoj situaciji, po našem dubokom uvjerenju, nikako ne bi smjeli biti prepušteni sami sebi u većini svojih problema. Za to postoje tijela, za to postoje službe. Oni se jednostavno trebaju bolje koordinirati i kroz izmjene propisa i zakona osigurati tim roditeljima, to jest njihovoj djeci, ono što im je nužno. Ako iz ovih primjera koje i ovdje danas čujemo, vidimo da je u Hrvatskoj, bez obzira na neke pozitivne pomake kao što je integriranje takve djece kroz sustav vrtića i škole, dakle, usprkos tome, ako u Hrvatskoj neke
mjere ili očekivane pomoći zaista idu šeprtljavo, da se najblaže izrazim na temelju ovoga što smo danas čuli iz vaših konkretnih primjera, mislim da je najlogičnija stvar da te službe koje već postoje kroz pravobranitelje, kroz ministarstva i druga tijela, jednostavno se konzultiraju sa svojim kolegama u drugim europskim zemljama, jer mi spadamo u jedno europsko okruženje. Umreženo. I da vidimo kako se tamo takve situacije rješavaju, jer ovakvom problematikom se bave sve zemlje na svijetu. Ali naš primjer bi trebale biti zemlje u Europi koje su takve probleme bolje i kvalitetnije riješile. Ne moramo izmišljati toplu vodu. Dakle, danas velika većina možete copy-pastati i rješenja su vam već ovdje, ali opet stvar je i volje. Stvar je pitanje volje. I ono što ste vi spomenuli, u zakonu i u propisima one postoje, ali u stvarnosti zapravo ne postoje. Kako onda to? Kako to nekako... Ja bih samo dodala da mi roditelji često imamo problema s tim zakonima, jer na primjer evo ovaj zakon o socijalnoj skrbi koji je novi zapravo, izglancan, 5 godina smo ga čekali, 5 godina smo mi vječali, čekali smo ono koliko ozeblo sunce da vidimo kako će to sa čudo doći kad čekaš 5 godina, taj zakon na kraju izašao, evo već bi trebao ići u izmjene. Znači vjerujem da će tako i ovaj bit napisan. Ali onda on kad je donešen, on je donešen, to je to. On je super. On takav mora biti. Ne mora. Zato što taj zakon u praksi ne valja ništa. I trebalo bi zapravo sve te službe što ste vi spomenuli, pa tijela, pa imamo jako puno tijela. Sad imamo i Središnji ured za demografiju. Razno osnovane i kroz ovaj zakon se puno tu isprofiliralo nekakvih tijela. Trebaju biti usklađeni. Ne može se dogoditi situacija da ja pričam na odboru za obitelj, a vi ste mi evo svjedok, o ovom problemu i da meni državna tajnica iz Ministarstva socijale na broji sve pozitivne stvari koje su se dogodile povećavanjem naknada za roditelja, njegovatelja i kaže ovo pitanje, dopust za njegu djeteta s težim smetnjama u razvoju do 8. godine, nije pod našom ingerencijom, on je sad u Središnjem uredu za demografiju. Čekaj malo, što ste vi radili sve ove godine? Što ste vi radili? Vi ste isti kadar ispod istog krova. Znači, samo su se odvojile, razdvojile su se tijela i sad se prebacu loptice. Udruga Sjene na to upozoravala. Čim više zakona, čim više propisa, čim više tijela, to manje konkretnih rezultata, a nama trebaju rezultati za krajnje korisnike. Kad spomenete riječ povjerenstvo, onda se zapitate. Zapitamo iz tog se razloga, koliko će to trajati. I koliko će sad ti sastanci trajati, koliko ćemo mi puta biti pozvani na to. Ja sam odmah i jučer u medijima rekla da mi, što se tiče udruge Sjena, ne mislimo previše dolaziti i previše na tim sastancima provoditi vremena. Prvo, zato što smo roditelji djece sa teškoćama u razvoju, mi nemamo kuda sa svojom djecom, mi za to nemamo vremena. Drugo, većina nas je zaposlena na pola radnog vremena. Dakle, mi moramo uskladiti dijete s teškoćama u razvoj, to radno vrijeme, plus ovo što zapravo nemam ja šta nekome dolaziti ko radi u Ministarstvu socijale 30 godina, tko poznaje cijelu ovu problematiku i objašnjavat plastičnim primjerima kako živim ja, kako živi Lidija ili bilo koji gledatelj, odnosno roditelj djeteta s teškoćama u razvoju koji će ovu emisiju gledat. Nemam ja šta te biti, ti sve znaš. U ostalom, državna tajnica Josić je jučer rekla da su njihova vrata otvorena i da im se bilo ko može stalno javiti, odnosno da su oni tu na usluzi građanima. Pa evo, ja ću pozvati roditelje da zbilja budu uporni, da ne čekaju, znači da se problem nagomila, da dođe do nekakve ekstremne situacije, da budu dosadni, da se tako moram izraziti. Ja imam taj problem, vi ste tu kao državni tajnik, kao Središnji ured za demografiju i obitelj, vi ste zatuženi tu, dobili ste zapravo zadatak, na usluzi ste građanima. Znači, to je nešto što mislim da se mora ponavljati konstantno, ne samo vezano za ovu tematiku, jer smisao demokracije prestaje onda kad nemate s druge strane nekog ko vas sluša,
ako je tamo zato što ste ga vi tamo stavili? Mi to trenutno nemamo. Evo, konkretno za ovo pitanje se dogodilo da se jučer državna tajnica ispričala jer je napravljen propust, oni nisu vidjeli mail. To mi je zanimljivo dosta bilo. To je izjava onako gdje sam čak sam se skoro počela smijati. Ono, pa nemoj to govoriti. Znači, vidjela si mail jer je onog trena 11. svibnja je poslan mail na sve adrese. Od vlade, svih saborskih klubova. Čak smo bili u Saboru dva puta prije toga. Imali ste i preko više vremena da bi vi otvorili taj mail, pročitali, znači, što o čemu se tu radi, što roditelji žele, koji su njihovi zahtjevi, proslijedili ako nisi ti zadužen za to, odgovorili na to ili nas pozvali na sastanak. Ne, tek kad je to kulminiralo javno, onda su se počele... A to je inače tako, stvari. Morate i biti Točno. Svjesni toga, ali evo, dobili ste konkretno i poruku premijera da ste trebali njemu odmah doći, u buduće da znate, učite dok ste živi. Evo, imamo jako malo vremena do kraja. Zato sam ja rekla da sam ja osobno slala na njegov ured dopis. Ja osobno sam ga poslala. Mislim, taj poziv... A odgovor je onda bio, pa ne znam stvarno gdje je završio. Taj poziv, kad vas premijer poziva, trebali ste se javiti meni, da. Pa bi sve bilo riješeno, ili kako je gospodin ministar zdravstva rekao, trebali ste nazvat mene. Trebali bi se mi svi zato zabrinuti. Jer zašto mi onda plaćamo državna tijela, imamo toliko ministarstva, državnih ureda, savjetnika, samo ministarstvo socijale vam ima 4 državna tajnika. Zašto imamo njih? Mislim, ako ja mogu nazvat emisija premijera. Ne bi bila dovoljna. Kratko komentar, imamo još jako malo vremena do kraja. Evo, vaš komentar, molit ću vas isto kratko, 2-3 rečenice. Ok, što dalje? Sad znamo, imamo nekakve planove, imamo nekakav cilj, vremena nemamo, složni smo da trebamo svi raditi zajedno, a koji će sad biti prvi korak? Evo, što se tiče, znači, sustava socijalne skrbi i spomenutog zakona o socijalnoj skrbi koji je u praksi zaista neprovediv, na to smo ukazivali i prilikom donošenja tog zakona. Nije se slušala radna skupina, nije se slušala struka, nisu se slušale komore, znanstveni radnici koji su ukazivali na sve probleme. Znači, nije se apsolutno nitko slušao i kao što ste rekli, ako su oni to donijeli na nekakvoj imaginarnoj radnoj skupini koja nije ona koja je trebala biti i sad to treba biti tako i to je sad Sveto pismo. To nije tako, to je podložno izmjenama. Nama nije prihvaćen niti jedan amandman što se tiče zakona o socijalnoj skrbi kad se donosio. Ukazivali smo jednako mi, jednako kao i brojne udruge i onda se ne može reći nismo znali. Sve se u današnjem društvu zna. I mi moramo ukazivati na to da na odgovornost resornih ministarstava da izvole rješavati probleme svake obitelji, svakog građanina u ovoj Hrvatskoj, jer sve se zna, samo je provedba sporna. A toliko administracije imamo. Mi što imamo više administracije, sve je otežano. To je gorući problem. To treba će nam malo vremena da se toga riješimo. Evo, kratko vaš komentar za kraj. Za mene je tragično čuti ovo što ste vi pod kraj emisije rekli, da su vam i premijer i ministar rekli da ste se prije obratili meni, sve bi vam bilo riješeno. Nije posao ni premijera niti ministra da rješava individualne probleme onih koji uspiju do njih doći, već da osiguraju jednu funkcionalnu državu u kojoj se svaka situacija rješava donesenim aktivnim propisima i rješenjima na opće dobro. Njihov je posao da rade za opće dobro svih i posebnih kategorija i svih ostalih, a ne da rješavaju probleme onih ljudi koji su ih uspjeli povući za rukav. Gospođo Lidija. Pa evo, nadamo se da smo na nekom dobrom tragu, da će doći do nekakvih promjena. Ovo sad trenutno, evo baš kako se izjasnila pravobraniteljica za osobe s invaliditetom vezano za ovaj zakon za rodiljne i roditeljske potpore. Znači, 2020. kad je zadnji puta mijenjan, znači ta proračunska osnovica, odnosno ovaj roditeljski dopust se je dizao na 170% proračunske osnovice. Sve su dignute naknade, osim naknade za roditelje sa djecom sa težim smetnjama u razvoju. Znači, spadate u isti taj zakon
Ja to samo mogu reći da je to diskriminacija. Mm-hmm. Diskriminacija i te djece i tih roditelja, mislim. Znači, spadate u taj zakon. Socijalna skrb je isto zakon pisan u koju ne spadaju djeca koja imaju jednu tešku dijagnozu, jer nemate prava na njegovatelja, na recimo, nemaju sva ta djeca pravo na invalidninu. Znači, neka dobivaju doplatak za pomoć i njegu. Znači, u biti ova djeca negdje lebde u zraku, onako, ono, do te osme godine, a onda su opet negdje u zraku, jer ne spadaju nikud. Ispada da ne spadaju nikud, ne? I to je ono što je nedopustivo. Da. I gospođo Suzana, vaš komentar za kraj. Pa evo, ja bih samo rekla što se tiče ovog dopusta za njegu djeteta s težim smetnjama do 8. godine, da mi definitivno nećemo odustati od ovih naših zahtjeva. Problema je puno, problemi su sad već javni, znači i dostupni. Mi jako iskreno, otvoreno pričamo o njima. Premijera držimo za riječ da će se ovo dogoditi. Ne samo ova financijska potpora da će se povećati, nego da će se promijeniti cijeli ovaj niz koje prate tu financijsku, kako uopće ostvari taj dopust. I nadamo se, evo, doista se nadamo da neće doći do tog najgoreg dijela, što mi roditelji djece s teškoćama uvijek ističemo, i to najmanje nama treba, a to je da moramo prava svoje djece, ustavna i konvencijska zajamčena prava, tražiti na ulici. Ali ako će doći do toga da mi to moramo napraviti, napravit ćemo i to, i to nije prvi put da ćemo izaći na ulice ove države. Evo, ja se iskreno nadam i želim vam puno strpljenja i hrabrosti i nastavite dalje. U svakom slučaju, istim smjerom, možda malo bržim tempom. Hvala vam. Hvala vam što ste mi došle. Biće mi zadovoljstvo susresti se s vama još nekom drugom prilikom. Vjerujem da će biti prilike o ovome razgovarati i u skorijoj budućnosti, ali dosta toga ovisi o vama. Tako da vam, evo, sretno od srca. Hvala. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste i večeras bili s nama. I sutra nastavljamo istim tempom, a do tada vam želim laku noć.